Evo, malo neobična misija moja. Današnje moje polaganje sveća za 20 godišnjicu sa visećeg gusta u Goli Šeheri i sveće za sve one koji su potom vratili i ne ponovilo se naravno. Prvo, ovo cvijeće je za... Ovo je cvijeće za namijenje, ova je ruža. Namijenje za sve one koji nisu ovdje, koji su dolazili godinama i nažalost koji više nisu ni znali. Znači ja sad sam tamo. Ove žute ruže su od dvije moje prijateljice, Tanje i Nurke. U ime njih, evo ja sam ružu. Ova ruža je ispod svi oni koji nisu došli. Evo ja se za njih položim. I na kraju od mene, zahvaljujući Enesu, koji ima sinu, Nemojte sa folijama bacati dolje. To zagađuje rijeku. Da to položim ovdje. Pa nemojte sa folijom, pa nema smisla. Šta si?